Dobar dan i dobrodošli u emisiju Mir i dobro. Današnjom nedjeljom ušli smo u vrijeme Došašća, vrijeme obnove i priprave za blagdan Kristova rođenja, za susret s onim koji bijaše, koji jesti i koji trajno dolazi. Paljenje svijeća na vijencima podsjetnik je da bismo i mi trebali zapaliti svijeću u srcima i svakog dana iznova paliti to svjetlo kako bi oko nas bilo više dobrote, ljubavi, pravednosti i poštenja. U kršćanskoj predaji Advent ili Došašće razdoblje je pripreme vjernika za jedan od najvećih kršćanskih blagdana, Božić. Obuhvaća 4 nedjelje u spomen na 4 tisućljeća koliko je prema Bibliji prošlo od stvaranja svijeta do Kristova dolaska. Prva nedjelja Došašća najbliža je blagdanu svetog Andrija Apostola koji se slavi 30. studenoga. U različitom vremenu Došašće se različito i slavilo i vremenski također različito. Proslava Došašća je zanimljivo uvedena u 4. stoljeću poslije Krista, dakako, i ona je varirala između 3 i 6 tjedana. To je, dakle, vrijeme pripreme za Božić, a to znači za dolazak Boga u ovaj svijet u liku djeteta, odnosno u liku čovjeka. Advent, kao razdoblje budnosti, posta i specifičnih običaja, duboko je ukorijenjen u evropskoj i hrvatskoj kršćanskoj tradiciji. Predstavlja svjesnije i intenzivnije proživljavanje onog općeg raspoloženja iščekivanja. Na nutarnjoj razini pripreme dodiruju središte čovjekove osobe. Da čovjek sam sebi posvijesti u dubini svoga bića, što bi trebalo značiti da je Bog odlučio pomoći ljudima ne dekretom sa svog božanskog prijestolja, nego ući u ovaj svijet normalno kao i svi ljudi, rođenjem, u liku malog djeteta i to, rekli bismo, na rubu društva u štalici i izgrađivati svoj božanski autoritet odozdo iz života. Uz adventsku liturgiju, u kojoj mise zornice imaju posebnu draž, vjernici mole i u svojim obiteljima, odriču se i pomažu potrebitima. Kao što je Bog primijetio nas u našoj tako nesavršenosti, tako i mi možda i više osjećamo potrebe ljudi oko nas koji se sami ne mogu nositi sa svojim problemima, sa neimaštinom, sa bolesti, sa svakojakim radnim problemima. Mnogi ljudi su bez posla. I uvijek je to vrijeme kada osjećamo jedan poticaj što ja mogu učiniti. Vanjsko obilježje Došašća je tradicionalni adventski vijenac od zimzelenih grančica s 4 svijeće, a ljubičasta boja znak je pokajanja ili pripreme. No priprava i duhovna dimenzija danas padaju u drugi plan, u užurbanoj predbožićnoj atmosferi uličnog i trgovačkog blještavila. Današnji čovjek koji je čovjek pomalo nestrpljiv, koji ne zna čekati, koji ne zna iščekivati, koji ne zna omogućiti da sazrijeva nešto u njegovoj nutrini, u njegovim promišljenjima, nego jednostavno želi sve odmah i sada. Time se na neki način uništava i ljepota onoga što se slavi. Naravno, trgovci i ostali imaju svoj interes koji žele maksimalizirati taj događaj, žele što prije ljudima stvoriti taj osjećaj ugode, a s jednim ciljem da što bolje ostvare svoj profit. U doba ekonomske i društvene krize, kada apatija i beznađe postaju dio svakidašnjice, razdoblje Došašća može nam pomoći da se zagledamo u svoju nutrinu i promijenimo odnos prema životu, te otkrijemo prave vrijednosti. Advent je vrijeme koje u nama budi nadu. Veliku nadu da život ima smisla i da spasenje dolazi po Kristu. Ne samo po našim aktivnostima, po onome što mi možemo, onome što mi očekujemo, nego da nas Bog nikad ne ostavlja i da na neki način, koliko god bilo teško, ne smijemo gubiti nadu. Probudimo u nama očekivanje Kristova povratka, a zatim prihvatimo utjelovljenu riječ za naše spasenje, poručio je Papa u današnjem nagovoru. Sveti Otac zabrinut je zbog klimatskih promjena, te je pozvao članove međunarodne zajednice koji su se okupili u Durbanu da prema konvenciji UN-a i Kyotskom sporazumu usuglase odgovor na tu zabrinjavajuću i složenu pojavu, vodeći računa o najsiromašnijim i najnerazvijenijim narodima i idućim naraštajima. O ostalim aktivnostima iz Vatikana, Aldo Sinković. Kršćanski laici imaju veliku odgovornost u stvaranju pretpostavki za susret s Bogom, što može imati vrlo veliki odraz u društvenom životu, podsjetio je Sveti Otac sudionike Papinskog vijeća za laike
koji u Vatikanu raspravljaju o temi pitanje Boga danas. Isključivanje Boga iz javnog života prouzročilo je krizu smisla i vrijednosti, a slijedom toga i gospodarsku i društvenu krizu. U suvremenoj Europi sve je teže razlikovati istinu, pogreške i laži, rekao je državni tajnik Tarcisio Bertone predstavnicima europskih biskupskih konferencija koje su se sastali u Rimu kako bi razmotrili putove nove evangelizacije na starom kontinentu. U ime pluralizma ne dozvoljava se razlikovati dobro od zla. Diktatura relativizma nastoji isključiti Boga, dimenziju zajedništa i javnosti vjere kao i vjerskih simbola, što se prema kardinalu Bertoneu stavlja u otvoreni sukob s tradicionalnim kršćanskim vrednotama. Predsjednik Vijeća europskih biskupskih konferencija, mađarski kardinal Erde, smatra da je glavni zadatak crkve za podržavanje europskog projekta neprekidni poziv na identitet naroda, što se očituje i na načelima solidarnosti i supsidijarnosti, a to znači biti na kršćanskoj poruci. Potrebno je otvoriti razum i srce Bogu. Trebamo ljude sa srcem koje vidi, i to još više u vrijeme krize, rekao je Papa Benedikt XVI djelatnicima talijanskog Caritasa, koji obilježava 40. obljetnicu djelovanja. Caritas čini vidljivom Božju ljubav i ljubav crkve prema najpotrebitijima. Svatko od nas pozvan je dati svoj prinos kako bi ljubav postala djelatnost života, snaga služenja. Već tradicionalno potkraj godine Osječki Caritas počeo je humanitarnu akciju Veliko srce za male ljude. Namijenjena je potrebama pučke kuhinje i centra za prihvat beskućnika. Radi se o animiranju prije svega ljudi dobre volje koji će pomoći da naši korisnici na jedan kvalitetniji način dožive ove predblagdanske dane. To je akcija koja traje nekoliko godina, recimo 10-15 godina traje ta akcija. To maksimum želimo postići povećanje toplih obroka za one korisnike koji nam se trenutno pojave na vratima ili koji po preporuci animatora župnih Caritasa iz evo nekih njima znanih razloga dolaze na vrata pučke kuhinje. Prošle su godine prikupljene donacije vrijedne rekordnih 284 tisuće kuna, a i ove se godine organizator nada da će naći put do dobrotvora, jer je broj potrebitih svakim danom sve veći. To nekima čak znači da jedini obrok u toku dana koji mogu pojesti. Imamo dosta ljudi koji nemaju šta jesti. Obitelj ovog čovjeka živi s 1200 kuna mjesečno, pa su zahvalni za svaku pomoć. To nam puno znači. I opet donatoru bi mi, zahvalio bi se donatorima koji daju to. Akcijom će se do kraja prosinca prikupljati namirnice i higijenske potrepštine koje dobrotvori dostavljaju pučkoj kuhinji, a donatori svoj novčani prilog mogu uplatiti na žiro račun ili osobno na blagajni Osječkoga Caritasa. U povodu obilježavanja Međunarodnog mjeseca borbe protiv ovisnosti, članovi zajednice Čenakolo u suradnji s obrazovnim institucijama i vladinim uredom za suzbijanje ovisnosti diljem Hrvatske provode projekt Iz tame u svjetlo. Mladim su Šibenčanima prikazali svoju predstavu Izgubljeni sin. Zajednicu Čenakolo prije 28 godina u Italiji pokrenula je časna Elvira. Od tada je diljem Europe otvoreno 56 kuća koje su svjetlo i utočište tisućama izgubljenih sinova. Svojim svjedočenjem oni danas mladima pokazuju kojim putem ne treba krenuti, ali i put povratka iz tame u svjetlo. Kad sam došao u zajednicu, onako mrtav, pravo kažem, i unijeli su me u nju. Momci su me prihvatili, nisu gledali ni odakle sam, ni ko sam. Ja sam izgubio svoj karakter, svoju osobnost, sve. Ja sam imao 100 laži za 100 ljudi oko sebe. Izgubljeni sinovi u ovoj komuni pronašli su, baš kako kazuje predstava, čvrsti zagrljaj oca i čistu ljubav bližnjih. Mislim da sigurno napredujem i stekao sam puno prijatelja, puno stvari sam naučio ovdje raditi. Jednostavno kažem, mogu reći čak da sam se zaljubio u život, evo, baš ovdje. Lani se u Hrvatskoj liječilo više od 7.500 ovisnika, većinom o heroinu. Opijate kušaju oko 16. godine, u komunu dođu nakon 10 godina pakla droge. Potpuno izgubljeni ovdje vraćaju vjeru u život i liječe bolest duha. Mi nismo ranjeni samo drogo. Droga je došla kao posljedica našeg nekog
kažem, odgovora na ono što nosimo u sebi. Naša majka Elvira je znala u više navrata reći da droga ovog današnjeg vremena nije više toliko puno ni heroin, ni kokain, ni teške droge, koliko je tuga. To depresivno stanje čovjeka, to beznađe. Stoga je vrlo važno da i roditelji na vrijeme uoče nedovoljno ljubavi u svojim domovima, ali i da oštro osude drogiranje kao bijeg ili zabavu. Zato bi poručila svakom roditelju da ne prihvaća stanje svoje djece ovisnosti kao neki trend u današnjem svijetu, nego da poduzme stvarno sve korake da spasi to dijete. Nije lako, ali se vrijedi potruditi i sigurno ćete uspjeti. U prepunom šibenskom teatru predstavu Izgubljeni sin ili Kako pronaći put iz tame, kao i svjedočanstva bivših ovisnika o drogama, pozorno je pratilo na stotine šibenskih tinejdžera. Ondje su mogli dobiti mnoge odgovore. Gdje stoje nekako korijeni svake ovisnosti, koliko je bitna taj međuljudski odnos u obiteljima, da puno puta stvari krenu loše baš zbog tih poremećenih odnosa, a isto tako želimo i posvjedočiti da i oni koji su u nekakvom beznađu, i roditelji i djeca, da ipak nade ima. Uz izgovaranje bolnih istina, u komuni se put ka svjetlu pronalazi uz veliku potporu prijatelja, ali i radom i ponajviše iskrenom molitvom. Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva 7. put dodijelila godišnje nagrade za volonterstvo škola Prijatelj zajednica. Među nagrađenim školama je i Pazinski kolegij, klasična gimnazija Pazin s pravom javnosti, u kojoj se akcija odvija pod vodstvom sestre Anite Crnković. Slijedi pregled ostalih vijesti iz zemlje. Da su psalami molitveno srce Svetog pisma, te kao hvalospjevi Bogu osobna je zajednička molitva u kojoj se preljeva rič Božja, potvrdio je dvodnevni festival Svete Cecilije Varaždinske biskupije u katedrali Uznesenja Marijina, koji ove godine bio posvećen upravo psalamima. Nastupilo je 40 crkvenih zborova koji su izvodili po jednu skladbu posvećenu psalamu 139. Taj počinje, proničeš me Gospodine svega i poznaješ, ti znaš kada sjednem i kada ustanem i tako dalje. Jedna kitica iz tog psalma je hvala ti što sam stvoren tako čudesno. I to nam je ove godine evo tema. Karakteristika takvih pjesama je, to su duhovne pjesme kojima mi sudjelujemo svake nedelje na Euharistiji, pa prema tome, eto, slavimo Boga. Biskup Mrzljak zahvalio svim izvođačima, njihovim voditeljima i organizatorima festivala. Za značajan doprinos gradu Zadru u promicanju moralnih, humanih i kulturno-znanstvenih vrijednosti, monsignor dr. Pavao Kero dobio je ovogodišnju nagradu grada Zadra za životno djelo. Pogotovo mi je zapalo u oku bogatstvo glagoljice, koja je bila još neki su se matice čuvale po župama i onda sam to počeo prikupljati i donositi ovdje u Zadar. Tako da sam gotovo kroz ovih 18 godina dok sam upravljao biskupijom donio sve te matice u Zadar. Ravnatelj je stalne izložbe crkvene umjetnosti smještene u dijelu Benediktinskog samostana Svete Marije u Zadru 36 godina. Iznimno je velika njegova zasluga što je ovaj jedan od najistaknutijih i najposjećenijih muzeja u Hrvatskoj, Zlato i Srebro Zadra, uspješno obnovljen nakon Domovinskog rata. Jedan od najmoćnijih internacionalnih redova svojeg doba, protureformacijski isusovački red, u prvoj polovini 17. stoljeća gradi prvu baroknu građevinu u Hrvatskoj, crkvu Svete Katarine. Uz gimnaziju, akademiju i kolegi, gradec time postaje srce novovjekog zagrebačkog gornjeg grada. U monografiji današnje akademske crkve Svete Katarine, autorice Katarina Horvat-Levaj, Doris Baričević i Mirjana Repanić-Braun znanstveno su istražile i obradile njezinu povijest i bogatu opremu, vrednovale njezino značenje u kontekstu hrvatskog i srednjoevropskog baroka. Takve crkve se formiraju u Južnoj Njemačkoj i Isusovačka crkva Svete Katarine u Zagrebu je istodobna s tim crkvama. Znači nije riječ o nekoj zakašnjeloj retardaciji kako se često zna tumačiti naša baština. Prva sveobuhvatna monografija Akademske crkve Svete Katarine nastala je na poticaj njezina rektora Vladimira Magića. Isusovci su onda bili, rekao bih, elitna snaga u crkvi,
ali ne samo u crkvi, nego općenito u društvu, prosvjetiteljstvu, medicina i sve skupo. Oni su zapravo podržavali sve što je napredno, sve što koristi čovjeku. A naročito su podržavali onda i ljepotu za liturgiju. Tako da su i ovdje u Zagrebu na Griču htjeli napraviti crkvu koja bude barem slična onim crkvama u Beču i drugim velikim mjestima gdje su oni također radili. Bogatu monografiju izdao je Institut za povijest umjetnosti. Već sedmu godinu sestre služavke Malog Isusa uoči Došašća organiziraju dobrotvorni koncert i prodanu izložbu dječjih radova i sestrinskih kolačića kako bi prikupile novac za školovanje djece iz Štadlerova doma Egipat u Sarajevu. Dvorana u kojoj su djeca pokazala svoje vještine bila je premalena za sve zainteresirane građane Sarajeva. Iako je u tom gradu božićni duh mnogo skromniji nego u gradovima gdje su katolici većina, ipak sestre svake godine njegov sjaj donesu u domove zainteresiranih. Tako mi pokušavamo ponuditi ljudima i to jedan izbor, bilo u nekim darovima, bilo u simbolima koji mogu imati u svojoj kući. A osim toga što naša djeca sami izrađuju te predmete, to je nešto prekrasno, oni u tom uživaju. Uživali su i posjetitelji. Svi su bili sretni što mogu pridonijeti školovanju djece. Tako solidarnost, ma što god mi mislili o tome, nije iščezla iz naših srdaca. Došli da pomognemo toj djeci. Nešto. Došli smo da izrazimo ovoj djeci neku solidarnost, tako da im dao malo podrške. Sudeći prema gužvi na prodajnoj izložbi, potpora nije izostala. No događaj je bio zanimljiv još po nečemu. Mi smo večeras došli sa našim sestrama koji su već izdali treći nosač zvuka koji će biti predstavljen večeras. Tema je naravno evo, duhovni sadržaj, posebno evo, naglasak sa duhovnošću malog djeteta Isusa. Svom imenu Slavu Daj naziv je novoga nosača zvuka sestara služavki Malog Isusa. Na njemu se nalazi 21 pjesma. Prošle su godine vjernici iz Župe Posuši odlučili da na izvorima svoje vjere u svetoj zemlji među desetke drugih jezika upišu i hrvatsko ime. To su i učinili. Na rijeci Jordan, mjesto Isusova krštenja, postavljena je hrvatska ploča s tekstom iz Markova evanđelja. Ovako je izgledao svečani trenutak otkrivanja ploče na hrvatskom jeziku postavljene na rijeci Jordanu. Hrvatska ploča na vidnom je mjestu i 62. je po redu. Zahvaljujući posuškim hodočasnicima, Hrvati su tako pristupili zajednici naroda vjernika na mjestu Kristova krštenja. Duboko sam uvjeren da će ona mnoge obradovati, da će ljudi biti motivirani da pročitaju Markov tekst o krštenju, da će i na taj način njihovo osobno krštenje biti ponovo ukorijenjeno tamo gdje treba biti i da će to biti jedna poruka svima nama da budemo bolji ljudi. Hodočašće je organizirano u prigodi 275. obljetnice Posuške župe, a hodočasnici su puni dojmova s posjeta biblijskim mjestima. Posebno me fra Milan iznenadio, pošto smo mi bili najstariji bračni par, a doznalo se kad smo obnavljali zavjet, kad nas je u pustinji pozvao da budemo ministranti. Najljepše sam se osjećala, vidjela puno toga i evo i sad mi se još ne da vratiti do tuta. Fra Milan dodaje da su hodočašća postala izvrsni način pastorala i svojevrsne duhovne vježbe, a hodočasnici se slažu da im se posjet mjestima iz evanđelja dojmio kao peto evanđelje. Na njega će trajno posjećati i hrvatska ploča na Jordanu. Prošle nedjelje u prepunoj Pločanskoj crkvi Kraljice neba i zemlje proslavljena 50. obljetnica župe. Ploče su jedini grad u Hrvatskoj u kojem je bila zabranjena gradnja župne crkve, u kojem je planiran grad bez sakralnog objekta. No vjera i nada nisu bile uzaludne, pa je crkva u Pločama izgrađena kao plod Božje ljubavi, providnosti i dobrote. Bijela bazilika na obali grada danas je ponos i prepoznatljiv znak. Svečano je bilo u prepunoj novoj crkvi Kraljice neba i zemlje u Pločama. Na misnom slavlju obilježeno je pola stoljeća župe u tom najmlađem hrvatskom gradu. Teško mi je opisati u jednoj rečenici, ali jedno zadovoljstvo, ushićenje i radost na sve. Radost vjernicima Ploča podijelio je i hvarski biskup Slobodan Štambuk, koji je predvodio svečano misno slavlje.
Veoma sam radostan danas skupa s narodom i župnikom Don Petrom proslaviti ovu 50. tako značajnu obljetnicu ovog mladog hrvatskog grada koji dugo vremena nije imao nikakvi svoj znak, nikakvi prepoznatljivost kršćansku, a ipak ovdje žive kršćani. Taj dugo očekivani znak velebna je crkva s 50 metara visokim zvonikom u središtu grada. No sve je počelo u ovoj derutnoj baraci skrivenoj iza vatrogasnog doma. Ja sam u baraci krstila sina i od tada išla sam na vjeronauku baraci. Ali čega se najviše sjećam te barake, koliko je ona odisala toplinom, vjerom, mirom. Čvrsta vjera vodila je mještane sa župnikom Don Petrom na čelu, na trnovitom putu do nove crkve koju je prije 4 godine blagoslovio nadbiskup Marin Barišić. Na pločama je vidljivo da Bog vodi svoju crkvu. On upravlja ljudskom poviješću. Ponekad i krivim crtama pravo piše. Znademo, samo po trnju ide se zvijezdama. Tom prigodom Don Petru su uručeni darovi, a Božji dar su, kako reče u propovjedi monsignor Štambuk, oni najmlađi koji će za 50 godina u istoj crkvi proslaviti 100. obljetnicu župe. A u Dubrovačkom primorju u Lisću proslavljena je 400. obljetnica posvećenja župne crkve Gospe od Rozarija. Na misnom slavlju okupilo se nikad više ljudi, a u 7 sela župe živih danas nikad manje, svega 120. U Lisću, gdje je crkva smještena, svega 20-ak mahom starijih. U ovoj godini zabilježeno je tek jedno krštenje. Obilježje glavna ove župe su bila ljudi koji su živjeli pošteno od svoga, znači, truda, rada svoga ovdje na zemlji. Međutim, povijesno su uvijek tjerali ovaj narod s ovoga dijela tu da bi osvojili lijepu našu. Međutim, ova župa od 13. do 14. stoljeća datira izvan granica, znači, današnje Republike Hrvatske, zadire čak i u Hercegovinu. Prema tome, ovdje se lomila koplja i Osmanlijama, i četnicima, i svima, ali nisu uspjeli slomiti srce i vjeru. No Lisac je ostao na repu razvoja. Nisu ga uništili neprijatelji kroz stoljeća, nego zanemarivanje. 20 godina je prošlo od rata u kome je teško stradao. Obnovila se crkva, obnovile se kuće, ali do ovih sela još voda nije stigla. Ljudi se ne vraćaju jer nema ovdje života, nema se ljudi zaposliti. A onda u Dubrovniku su došli, to je sve postala gospoda, više neće niko da kopa. Otac me tu rodom iz Lisca, volim, često dolazim tu. Ljudi odlaze, ali ne zaboravljaju svoja sela i svoju župu. Kad se gradila veća župna crkva, znači da je stara bila mala i onda to može postati zalog nekakve budućnosti, da se opet može dogoditi ono što je nekad bilo. Prigodom proslave otkrivena je i obnovljena ploča na nekad župnoj kući i školi postavljena od 1000 obljetnici proslave krunidbe kralja Tomislava. U kuću bi uskoro trebala useliti zajednica Milosrdnog oca, ovisnika na putu oporavka. Mladići koji se tu budu liječili obrađivat će i polje. Možda potaknu i one koji su otišli iz ovog kraja da se Lisću vrate, jer kako je župnik rekao, župu ne obilježavaju crkve, već ljudi. Stigli smo do kraja današnje emisije. Do sljedećeg susreta, neka vas prate, mir i dobro.